Porodična tradicija u proizvodnji vina duga preko 100 godina rezultirala je početkom 90. godina prvim koracima našeg domaćina Bože Aleksandrovića ka savremenom vinogradarstvu i vinarstvu. U narednih 30 godina vinarija je rasla, kao i proizvodne površine, pa je, što bi se reklo, ceo koncept zamišljen davnih dana, danas gotovo potpuno zaokružen. Vinarija Aleksandrović, ono što je najbitnije, ima 75 hektara svojih vinograda i isključivo proizvodimo vino od grožđa iz sopstvene proizvodnje, tako da je naše vino delo naših ruku i ovog podneblja, što ja volim da kažem, ovog parčeta neba i ovog parčeta zemlje gde nastaje. S druge strane, sam objekat i vinarija je, čitava gradnja je trajala 16 godina i završena je 2016. godine, tako da sada vinarija posjeduje sve neophodne sadržaje kako za proizvodnju vina, tako i za vinski turizam. Inače, Vinarija Aleksandrović je i na neki način turistička destinacija ovog kraja. Vinariju Aleksandrović godišnje poseti 10–12 hiljada ljudi, vinskih ljubitelja, turista, najčešće i sa strane. Neretko se desi da dođu turisti iz Japana, iz Kine, iz Rusije, iz Amerike. Dakle, polako, ali sigurno ova vinska priča i čitava ova regija ovde oko Oplenca dobija na težini. U nastajanju je ovde oko Topole i oko Oplenca još 6–7 novih vinarija. Dakle, kako budu one ulazile u funkciju, tako će i broj turista rasti. Znači, dešava se jedna lepa vinska priča. Na početku je bio trijumf, interesantna priča o istorijatu i načinu na koji je receptura stigla do ove vinarije. Usledile su Harizma, Paregenti i brojne druge etikete, visoko ocenjene na izložbama, ali isto tako i rangirane kod vinoljubaca. U početku su glavno mesto u vinogradima koji su se širili zauzimale internacionalne sorte grožđa, da bi u posljednje vreme svoje mesto dobila jedna autohtona sorta. Mi posedujemo 1,7 hektara Prokupca i imamo i sortno vino Prokupac. To je pravac u kojim dalje želimo da se razvijamo, a to je istraživanje i građenja novog stila Prokupca, stila vina. Jer Prokupac je autohtona sorta grožđa koja je na ovim prostorima obitava od Vajkada. Poznata je u narodu ovog kraja kao kameničarka, međutim, onaj kvalitetni sadni materijal se negde u prošlosti izgubio, tako da je bila potrebna selekcija, da je bilo potrebno proizvesti kvalitetne lozne kalemove, bezvirusne, klonski materijal, tako da danas posjedujemo jedan jako kvalitetan vinograd koji je u 6. godini i nadam se da ću u narednom periodu također da zasadim još nekoliko hektara Prokupca i da nastojimo da pored Cabernet Sauvignona, Merloa, Cabernet Frana imamo i Prokupac u asortimanu crvenih vina. Prokupac je, pre nego što je postao samostalna etiketa, bio deo dve kupaže, vizije i rodoslova, koji je imao zapažan uspeh. Sećam se da smo na Mundus Vini u Nemačkoj osvojili zlatnu medalju, zatim osvojili smo također nekoliko zlatnih medalja na takmičenjima u Švajcarskoj, zatim na jednom takmičenju u Austriji. Dakle, to je vino koje ima onako jedan uspešan internacionalni nastup. Da bi od Prokupca dobili vino, što bi se reklo, sa karakterom, potrebno je poznavati tehnologiju gajanja, prepoznati momenat branja i naravno sve to tehnološki obraditi u podrumu i na kraju ostaviti da odleži u hrastovim baricima. Prokupac je sorta grožđa koja je visokorodna i u vremenu industrijskog vinarstva cilj je bio da što više rodi bez obzira na kvalitet, jer su se tada uspeh u vinarstvu merio količinom, a ne kvalitetom. Danas, kada postoji savremena proizvodnja i kada postoje vinogradi sa čistim klonskim sortnom sirovinom, odnosno prokupcem, moguće je proizvesti prokupac iz vinograda sa dirigovanim prinosom. Znači, ne da čokot rodi 5 kg grožđa, već da rodi kilogram, kilogram i po, da to grožđe sazri kako treba, da se ubere u pravom momentu grožđe kada je u punoj fiziološkoj zrelosti, dakle kad sazri što bolje semenka, kad sazri pokožice i kada se te mirisne aromatične materije dođu do punog izražaja. Danas postoji savremena tehnologija koja može da tako to grožđe na najfiniji mogući način preradi i da se i fermentacija i svi ostali procesi sprovedu na pravi način. U takvim uslovima Prokupac daje veoma interesantna vina. To nije pravac onih robustnih, nabildovanih vina kakve mogu da daju Cabernet Sauvignon, Merlot i tako dalje, već je to pravac elegantnih, voćnih, lepršavih vina, kao što je pravac Pinot Noira. Gospodin Aleksandrović smatra da bi Prokupac, ukoliko se bude usmeravao u tom pravcu, odnosno ukoliko mu se vinari posvete na pravi način, mogao da postane vino koje će krasiti elegancija, lepršavost, što znači i pogodnost za kombinovanje sa različitim vrstama hrane, posebno u aspektu vinskog turizma koji je nerazdvojiv od naše autentične gastronomske ponude.